Živio jednom siromašni, ali radosni, bezbrižni pripovjedač priča. Svijet u kojem je živio činio mu se turoban, tužan, siv i zbog toga je jako patio. Jednog dana kada je prelazio preko trga u svome gradu, došao je na ideju da ljudima počne pripovjedati svoje dobre i lijepe priče i to je počeo činiti. Ljudi baš i nisu bili zainteresirani. Međutim, on je znao da svijet i ljude ne može promijeniti za jedan dan i zato je nastavio dolaziti iz dana u dan na trg pričati priče. I tako su prošle godine. On je uvijek pripovjedao zatvorenih očiju, bez obzira slušali ga netko ili ne. I ponekad se znalo dogoditi da je priču pričao nebu, oblacima, vjetru, pticama, podu, naravno ponekad bi ga netko i slušao. Tako jednog dana dok je pripovijedao priču, osjeti da ga netko vuče za ruku i on otvori oči, prestane s pričom i primijeti jednog dječaka koji mu se narugao. Rekao mu je, pa budalo jedna ti pričaš te svoje priče, a nitko te ne sluša. Jučer si pričao priče, nitko te nije slušao. Sutra ćeš vjerojatno opet doći i gotovo je sigurno da te nitko neće ni sutra slušati. Zašto ne prestaneš? Pripovjedač mu je odgovorio, prijatelju moj dragi, znaš, ja pričam priče jer je to jedino što ja znam i moram ti priznati da sam prije priče pričao da promijenim svijet, a sada pričam priče da svijet ne promijeni mene.